Poštovani gledatelji, pratite Blic vijesti Libertas televizije. Na punktu za testiranje pored opće bolnice Dubrovnik ponovno su se stvorile velike gužve. Nakon slavlja Božića i Nove godine vidljivo je povećanje broja testiranih osoba, ali zaraženih ne samo u Dubrovniku, već u cijeloj Hrvatskoj regiji. Zbog velikog broja pacijenata koji se svako jutro dolaze testirati, povremeno dolazi do problema, kao jučer kada ih je dio zamoljen da se vrate testirati danas. Kako nam je objasnio ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo, dolazi do manjka resursa jer je teško predvidjeti broj ljudi koji će se doći testirati. Također zaposlenici su na izmaku snaga jer osim testiranja moraju analizirati sve testove i javiti rezultate. Iz Zavoda mole Dubrovčane i Dubrovkinje za strpljenje uz upute da se izoliraju ako sumnjaju da su pozitivni i da ukoliko ne uspiju doći na red na testiranje, dođu sutra. Komemoracija povodom smrti doktora Stjepa Raguža održana je u gradskoj vijećnici. Pamtit će ga se kao dugogodišnjeg ravnatelja Doma zdravlja Dubrovnik, jednog od najdugovječnijih u Hrvatskoj, te kao što su mnogi već ponovili, srdačnog čovjeka uvijek spremnog pomoći. Iz njegova bogatoga radnoga životopisa izdvajam da je bio ravnatelj medicinskog centra Dubrovnik i jedan od osnivača te dugogodišnji ravnatelj Doma zdravlja u kojemu je ostavio neizbrisiv trag koji svi mi još uvijek slijedimo. U radu Doma zdravlja nastavio je sudjelovati i nakon umirovljenja kao član i kasnije predsjednik upravnog vijeća. Nakon nekoliko mjeseci niza posjeta i priloga dočekana je i odluka grada Dubrovnika o kupnji društva TUP d.d. Grad je naime službeno poslao ponudu koju će dioničari društva razmotriti za tjedan dana kao još jednu pristiglu ponudu. A iz inicijative TUP Urbana četvrt stigla je čak i javna zahvala gradonačelniku. Gradonačelnik je ovim činom pokazao iskrenost, hrabrost i viziju, pokazao je da grad može biti partner mladima, da ih može saslušati, uvažiti i da možemo zajedno graditi bolji grad za sve njegove građane. Naša namjera je da u jednom od onih velikih skladišta napravimo i filmski studio, drugo skladište promišljamo kao jedno kazalište gdje i naši kolarini bi pronašli svoje mjesto, tako da imamo različitih promišljanja. Naravno, jedan dio prostora zgrade bi koristili i za novi vrtić u Gružu. A veliko nezadovoljstvo djelovanjem pojedinaca u prostorima TUP-a iznijeli su, kako se nazivaju, stanari oko TUP-a. Već duže vrijeme trpimo torturu iz te takozvane urbane četvrti, koja je Bogu hvala prestala s dolaskom hladnijih dana, ali u prethodnom vremenu naš život se pretvorio u pakao u kojem smo po cijele dane, posebno vikendima, bili primorani živjeti kao da se nalazimo u noćnom klubu, a ne u vlastitom domu. To je, poštovani gradonačelniče, prava istina o toj takozvanoj urbanoj četvrti koju i vi podržavate, a nadamo se da ćete misliti i na nas građane koji tu desetljećima živimo i da dolaskom grada kao vlasnika više nećemo trpiti torture. Detaljnije o TUP-u i komentaru na prozivke pogledajte od 18 sati u emisiji na dnevnoj bazi u kojoj gostuje članica inicijative TUP Urbana četvrt Kristina Mirošević. A ova godina započela je zabranom korištenja laganih plastičnih vrećica za nošenje namirnica kako bi se smanjilo onečišćenje okolišta. Štetnost plastičnih vrećica za živi svijet i na kopnu i na moru već je poznata činjenica, a Europska unija ovom inicijativom nastoji spriječiti daljna zagađenja. Plastične vrećice posebno opasne su jer umoru te vrećice neke životinje konzumiraju, zamijene ih recimo kornjače za meduze koje su njihova hrana, zapliću se u njih i slično, a evo poznato nam je i da se plastika u moru fragmentira na sitne te komadiće koji onda prelaze u mikroplastiku koja ulazi u hranidbene mreže, što je posebno nepovoljno za nas ljude koji smo na vrhu hranidbene mreže, pa se sva ta plastika u stvari akumulira i mi je na kraju konzumiramo, što sigurno nije dobro. Cijeli život nosim platnenu vrećicu, a za kupiti rasuti i teresa napravila isto vrećice koje se mogu oprati i ponovno upotrebiti. U posljednja 24 sata zabilježeno je 5845 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 28889.
Među njima je 1817 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru 233 pacijenta, preminulo je 46 osoba. Od 25. veljače 2020. kad je zabilježen prvi slučaj zaraze u Hrvatskoj, do danas ukupno je zabilježeno 727.899 osoba zaraženih novim koronavirusom, od kojih je 12.699 preminulo. Ukupno se oporavilo 686.311 osoba, od toga 2422 u posljednja 24 sata. U samoizolaciji je trenutno 16.715 osoba. Do danas je ukupno testirano 3.793.631 osoba, od toga 15.408 osoba u posljednja 24 sata. I ovaj tjedan organiziran je punkt za cijepljenje u sportskoj dvorani u Gospinom polju. Cijepljenje svih zainteresiranih hrvatskih državljana za prvu, drugu i booster dozu bit će i u srijedu 5. siječnja od 8 do 12 sati. Na raspolaganju će biti cjepiva Pfizer, Johnson & Johnson te Moderna. Napominjemo da booster dozu mogu primiti sve osobe kojima je proteklo 3 mjeseca od primanja druge doze cjepiva Pfizer, Moderna i AstraZeneca, odnosno 2 mjeseca od primanja jedne doze Johnson & Johnson cjepiva. Mole se sve osobe koje dolaze na cijepljenje da ne dođu na taštete, da sa sobom ponesu bočicu vode kako bi lakše podnijeli cijepljenje. Na navedenim danima neće biti cijepljenja stranaca. Koliko nas još dugo očekuje oblačno vrijeme s kišom, donosimo u vremenskoj prognozi. Promjenjivo, ponajprije na Jadranu i uz njega i pretežno oblačno uz mjestimičnu kišu. Puhat će umjeren i jak jugozapadni vjetar, a na jugu jugo i južni vjetar. Najviša temperatura zraka od 11 do 16 Celzijevih stupnjeva. Gruž, Mokošica 14, Lapad, Gorica, Župa Dubrovačka, Cavtat 13, Gruda 12, Korčula, Lastovo, Metković 14, Trsteno, Ploče, Ston 13, te Mljet 11 Celzijevih stupnjeva. Sutra u prvom dijelu dana promjenjivo uz mjestimičnu kišu, uglavnom na Jadranu i uz njega. Zatim jače na oblačenje s kišom, na Jadranu i uz pljuskove s grmljavinom, a pritom je lokalno moguća obilna oborina. Puhat će umjereno do jako jugo i južni vjetar, navečer na sjevernom dijelu bura. Jutarnja temperatura zraka od 11 do 15, a najviša dnevna između 12 i 17 Celzijevih stupnjeva. Prema večeri osjetno hladnije. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u još jednim Blic vijestima. Svakako budite s nama u našoj središnjoj informativnoj emisiji u 17.30. Hvala na pozornosti i doviđenja.